Uporedo sa Fakultetom političkih nauka, 26-godišnji Nikšićanin Nikola Kankaraš studirao je život čuvenog Tome Zdravkovića. Danas je vlasnik zavidnog materijala koji će uskoro pretočiti u knjigu i dokumentarni film o njemu. Moj otac bio bojem i da je i drugovao sa Tomom u nekoliko navrata, na neki način biti i posveta mom ocu i svim onim bojemima koji su živjeli u tom vremenu, koji su obilježili i naš grad, Nikšić i ove prostore i bili dio nekog drugačijeg vrednostnog sistema. Da su se ljudi uželjeli Jugoslavije, boemije i omiljenog kafanskog pjevača 80. godina prošlog vijeka, ovih dana svjedoče pune sale svuda gdje se prikazuje film Toma Dragana Bjelogrlića. Nikola godinama vodi najbrojniju Facebook stranicu posvećenu ovom umjetniku sa 60.000 pratilaca. Jasno mu je zašto je Toma magnet. Bila aktualna parola i posle Tita Tito, on je analogno tome govorio i posle Tome Toma. Potrudio se i on sam na neki način da se njegova priča ne završi sa njegovim fizičkim odlaskom tada prije tačno 30 godina. Muzika Tome Zdravkovića odisala je melanholijom, a pjesme koje je pjevao uglavnom su bile autobiografske. 50. godina, kada je počinjao karijeru, kafana je važila za kulturološki pojam, što danas nije slučaj, primjećuje Nikola. Nije svak ni mogao da pjeva u kafanama i to nisu bili neki bircuzi na periferiji, već elitni restorani u koje su dolazili književnici i glumci i novinari, dakle krem jednog društva tadašnjeg jugoslovenskog. Danas imamo svojevrsnu devalvaciju kafane kao tog pojma, kao načina življanja, kao jedne subkulture, da kažem. Imamo tu clubbing kulturu. I nekad i danas pjesme svog pjevačkog uzora u kafani izvodi Zoran Džiknić. Ostao sam sam, suzo vrela, tugo golema. Kada je snimio singl Dotakao sam nož života, u to vrijeme su radili singlovi, to je bio bukvalno džak para. Njemu su donijeli, on je u toj kafani, koje god ušao, jeo i pio na njegov račun dok se to ne potroši. On je bio takav, on je jednostavno neponovljiv. Džiknić je saglasan da je sve manje pravih kafana i boema, ali i da neće nestati dok god je Tominih pjesama. Na svojim nastupima, ako nam naprimjer atmosfera stane, otpivam neke njegove pjesme i sve krene. Dokumentarac u kom je mladi autor stručni konsultant na scenariju bit će premijerno prikazan narednog mjeseca na dan Tominog rođenja u njegovom rodnom Aleksincu, dok će knjiga do čitalaca stići na proljeće.